Prijedorčanin Neven Crnić član je druge najveće operske kuće u Austriji, one u Gracu. Iako mlad, već je nastupao u glavnim ulogama u Verdijevim i Mozartovim operama. Među više od 40 kandidata, Neven Crnić odabran je za studije na prestižnom univerzitetu u Gracu. Prije toga završio je srednju muzičku školu Savo Balaban u Prijedoru. Naravno da je jako uticala, zašto? Upravo zbog tog znanja koje mi je i pružila, koje mi je jako dobro poslužilo da se upišem na akademiju u Gracu, jer nakon ovakvog tipa školovanja taj prijemni je bio stvarno lagan. I prije nego što je završio akademiju u Gracu, Neven je 2017. godine postao član operske kuće u tom gradu. To je za mene bila nevjerovatan uspjeh i tolika radost, jer zato sam se i školovao i trudio. A prvenstveno, rijetko je da neko odmah poslije završetka studija odmah počne da radi u operi, prvenstveno zbog godina i moje vrste glasa, baritona. 27-godišnji Prijedorčanin nastupao je kao glavna uloga u Verdijevoj operi Don Carlo i Mozartovoj operi Don Giovanni. Ističe da je to veliki uspjeh jer mu, kao baritonu, glas i dalje nije u potpunosti sazrio. Što se tiče opere u Gracu, mislim da je jako dobra kuća. Ona je druga najveća kuća po broju mjesta i po veličini bine u Austriji, poslije jeli, Bečke opere. Neven kaže da mu je san nastup u Milanskoj Skali. Vjeruje da vrijednim radom to može i da ostvari i poručuje da su upravo predanost i trud neophodni za uspjeh.